Dobro jutro, dobar dan, lijepi pozdrav. Kad sam se pred jedan dana odlučivala da imam presicu danas, onda sam se odlučila da tema današnje presice budu Vatikanski ugovori i sve što se s tim događa iz jednostavnog razloga u kontekstu različitih tema i ne tema. Mislim da je to izuzetno važno i pisala sam premijeru i tražila kao zastupnica odgovor koliko sredstva se isplatilo temeljem Vatikanskih ugovora za 2020. 2021. i 2022. da bi uopće ponovo otvorili tu temu, jer ako sad nije vrijeme za otvoriti to, onda ne znam što je. No, odustat ću od toga. Materijal je tu, sve je pripremljeno. Vatikanski ugovori će dobiti jedan drugi termin i jednom drugom prilikom će imati presicu, jer ne mogu, zaista ne mogu danas, a ne progovoriti ovdje o temi roditelja njegovatelja. Stvarno ne mogu. Danas će biti glasanje u podne, bit će glasanje i o tome. U srijedu smo dobili onaj kasni termin, dakle negdje bilo je 6:30 kad je počela rasprava o tome. Rasprava je o tome da se roditelji, njegovatelji i njegovatelji nakon smrti djeteta s kojim su proveli svaku sekundu, svaku minutu, svaki dan njihovog života, svaki dah tog života su proveli zajedno, nakon što oni umru, da imaju pravo na naknadu od 6 mjeseci, da odžaluju, da od miru odžaluju, da se pripreme za neke druge uvjete, za drugi način života bez toga. Ta tema je već u prostoru od 2017. 2017. je tadašnja ministrica Murganić pozvala udrugu i rekla da je to riješeno. Od 2017. se pokušava riješiti. Danas je ta, je na stolu. Mi ćemo u 12. imati glasanje. Ovo je prilika da se izađe izvan okvira, izvan stranačkih stega i da možda se napravi jedan civilizacijski iskorak i glasa za prijedlog zakona. Prijedlog je vrlo jednostavan. Članak 68 koji kaže da imaju pravo na 6 mjeseci. Kad govorimo o financijskim okvirima, onda ajdemo biti realni. Sredstva koje treba osigurati u proračunu su nešto veća nego što je iznos štete na službenom autu koji je napravio župan Vukovarsko-srijemski kad je taj auto razbio. O tim iznosima govorimo. Ovdje se treba samo politička volja. Ja ne razumijem kako će svako od kolega koji se odluči i kojim je stranka rekla da ne smije za ovo glasati samo zato što je oporbeni zahtjev, pogledat sebe u ogledalo drugi dan, pogledat sebe u oči. Mi koji imamo pravo na 6+6. Dakle, nije riječ o nekakvom financijskom zahtjevu, nije riječ o svjetonazorskom pitanju, nije riječ na kojim se trebamo dijeliti na one lijeve, desne, oni koji su u centru. Po meni je riječ o ljudskom i civilizacijskom pitanju. Ako je ovo nešto gdje trebamo svi zajedno isto glasati, onda ne znam što bi to drugo bilo. Ja moram priznati, baš se onako nekako iza te rasprave, bez obzira na toj raspravi su se otvorile karte. I znate što se pokazalo? Pokazalo se sljedeće. Da HDZ kaže, ok, treba to riješiti. Ali mi ćemo vidjeti da li među tih 5000 roditelja je naše biračko tijelo. Ako je naše biračko tijelo, onda ćemo uoči izbora koji budu velikodušno ići sa tim prijedlogom zakona, jer sad nije vrijeme. Zašto? Zato što smo mi rekli. Dakle, ne znam kako će se pogledati sebe u oči, ne znam kako će pogledati te roditelje u oči, ne znam kako će uopće živjeti s tim svim zajedno. Dakle, još jedan put ponavljam, nije svjetonazorsko. Za mene je to ljudsko i civilizacijsko pitanje. Ja ću naravno i u sabornici još jedan put pozvati i prozvati sve nas koji imamo na to pravo. Da konačno probamo maknuti se iza tih okova stranačke stege i za okova što predsjednik stranke kaže kad je tema ili kad je ne tema, što neki koji, što predsjednik kluba kaže ne, to je oporbeni zahtjev, pa mi za to iz principa nećemo glasati. Princip bi trebao biti ajdemo pomoći ljudima. I zato će u Vatikanske ugovore, što ja mislim da je vrlo važna tema za naše društvo, ostaviti za neki drugi put. Evo, hvala lijepo.